Emisija Ibadet-veza sa Stvoriteljem. Ponedjeljkom od 10 sati. Ibadeti približavaju čovjeka Allahu. Ibadeti donose unutrašnji mir. Ibadet razvija osjećaj sigurnosti. Ibadeti čuvaju od zla. Ibadet doprinosi lijepom ponašanju. To je odnos muslimana bosanskog i balkanskog prema principu čistoće. Današnji muslimani su produkt tradicije koju su njegovali njihovi preci. I mi se nadamo, ako Bog da, da će naši potomci biti produkt tradicije koju ćemo mi njegovati ovdje u Bosni u narednih 500 godina, ako Allah Đelešanov poživi Bošnjake, a nadamo se, ako Bog da, da hoće tu sudnjega na ovim prostorima. Ne može niko tražiti da se skraćuju zvanično namazi. Imam u jezinsu institucije. Jedna tradicija koja je sačuvala ljepotu islama u Bosni i Hercegovini. Ono što su činjenice jeste, ako svoju tradiciju zapostavim, umjesto te tradicije dolazi druga tradicija. Emisija Ibadet-veza sa Stvoriteljem. Ponedjeljkom od 10 sati. Urednik i voditelj Edin Spahić. U ime Allaha milostivog samilosnog. O sinovi Ademovi, neka vas nikako ne zavede šeitan, kao što je roditelje vaše iz dženneta izveo, skinuvši s njih odjeću njihovu, da bi im stidna mjesta njihova pokazao. On vas vidi, on i vojske njegove, odakle vi njih ne vidite. Mi smo učinili šeitane zaštitnicima onih koji ne vjeruju. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Hvala Allahu, uzvišenom i hvale dostojnom gospodaru svih svjetova, koji mnogo prašta. Zadovoljni smo njime kao gospodarom, Islamom kao vjerom, Kur'anom kao knjigom vodiljom i Muhammedom a.s. kao vjerovjesnikom. Dragi slušaoci, eselamu alaikum i dobrodošli na talase Radija BIR. Ja sam Edin Spahić i vodit ću vas kroz novo 114. po redu izdanje emisije Ibadet-veza sa Stvoriteljem. Želimo vam dobar prijem i ugodno slušanje. Dragi prijatelji našeg radija i naše emisije, družimo se svakog ponedjeljka u ovom terminu uz zanimljive vjerske teme i naše dragi goste. U novom izdanju danas govorimo o temi Islam i sihr, magija. I danas imamo čast i zadovoljstvo da je sa nama uvaženi profesor Mustafa Spahić, koji će sa nama podijeliti neka svoja gledanja i zapažanja na pomenutu temu. Profesore Spahiću, eselamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum selam, rahmetullahi wabarakatuh, bolje na sve našao. Poštovani slušaoci, upućujemo riječi zahvalnosti i vama uz dovu stvoritelju da na sve nas spusti svoju milost i da se kroz još jedno druženje na našim talasima duhovno okrijepimo i shvatimo da jedino ibadet njemu i u njegovo ime može nam pomoći u našem svakodnevnom životu. Pozivamo vas i danas da budete sa nama, javite nam se, podijelite sa nama vaša razmišljanja, eventualno postavite i neko pitanje koje ima dodirne tačke sa našom današnjom temom. Naši telefoni 033 559 420 i 559 421 otvoreni su za vas od samog početka emisije, a možete nam se javiti i putem e-maila edins@bir.ba. Zatim putem SMS-a ili Vibera na broj 061 065 002 ili putem Facebook stranice Radija BIR. Dragi poštovani slušaoci, danas govorimo o sihru, odnosno magiji. Jezički termin sihr znači prevara, obmana, iluzija. Sihr je stari fenomen kojim su se bavili mnogi narodi kroz historiju. Oni su vjerovali da sihr ima veliki utjecaj i značaj, te da se pomoću njega mogu liječiti mnoge bolesti, ali i mnoge izazvati. Magija je često izjednačavana sa religijom, stoga i ne čudi kada određene osobe koje se bave magijom svoje nečasne poslove nastoje povezati sa vjerom, islamom, Kur'anom, zloupotrebljavajući ih najčešće. Vrlo je važno naglasiti da nema ničeg zajedničkog između vjere i sihira, odnosno religije i magije, jer vjera je istina, a sihr je magija i obmana. Vjera je od Boga, a magija je od šejtana. Profesore Spahiću, za sami početak ove naše današnje teme, da kažemo da od stvaranja čovjeka i njegovog izgona iz dženneta ljudima se inače obraćaju dvojica. Kako vi kažete, uzvišeni Allah preko objave i šejtan preko mita i mitologije. Bismillahirrahmanirrahim. Upravo tako, dakle, od izlaska Adema i Have iz dženneta, ispuštanja iz višeg svijeta dženneta u niži svijet dunjaluk, čovjeku, insanu, Ademu i njegovim potomcima obraća se Allah dželešanuhu preko objava na svim razinama. Te objave mogu biti kelime, risale, suhufi i kitabi. Estejzbillah, inna evhajna ilekema evhajna ila Nuhin ve nebijine min badihim ve evhajna ila Ibrahim ve Ismail ve Ishak ve Jakub ve Esbat ve Isa ve Ejub ve Yunus ve Harun ve Sulejman ve Atejna Davude Zebura. Sura Nisa 163. ajet. Tako smo, kaže, svakom vjerovjesniku neprijatelje odredili preko mita, mitologije i magije. Tako smo svakom vjerovjesniku neprijatelje odredili, jeli, u vidu šejtana, u vidu šejtane i ljudi i džinova koji su jedni drugima kičene besjede mitove govorili da bi ih obmanjivali, a da je gospodar tvoj htio, oni to ne bi učinili. Zato ostavi njih i ono što izmišljaju, da bi srca onih koji u onaj svijet ne vjeruju bila sklona tome i zadovoljna time i da bi počinili grijehe koji su počinili. A što se tiče objave, kaže se u Kur'anu, mi objavljujemo tebi, Muhammede, ono što je objavljivano Nuhu, vjerovjesnicima poslije njega, Ibrahim, Ismail, Ishak, Jakub, unuci, Isa, Ejubu, Junusu, Harunu, Sulejmanu, Davudu je dat Zebur. Dakle, vidimo da postoje dva koda. Stari ljudi su govorili, ukoliko iziđe vjera na vrata i srca i sa duša, dakle, sujevjerje, čiji je glavni sadržaj magija, ono će ući u kuću kroz sve prozore. To vam je, dakle, vjera i vjerovanje u Allaha je apsolutna potreba ljudskih srca i ljudskih duša. Kad se čovjek svojom voljom, vjerujući i slijedeći šejtana, isprazni od vjere u srcu i na duši, u čitavom svome žiću i biću, njegov je organizam gladan. Tu vam je isti slučaj. Vjera je, dakle, hrani čovjeka iznutra, upotpunjava ga, smiriva ga, zadovoljava ga. Omladina posebno, omladina, jer omladinu nosi impulsi, emocije, snaga, energija. Ovog današnjeg dunjaluka, omladina koja je apsolutno u najvećem broju ispražena od vjere i vjerskih vrijednosti i vjerskih sadržaja i vjerskih istina, ona tu prazninu srca i prazninu duša, ako ne traži kroz sihr u početku kao duhovnu pornografiju i kao duhovnu prostituciju, ona to traži kroz poroke. A najjači porok u tome, naravno vi znate, jeste droga. Dakle, kao što je droga, ne znam, kokain, sve vrste, trava, hašiša i tako dalje, materijalna, to je jedna vrsta materijalne magije, lažne magije, jer onaj ko troši drogu, on misli da ostvariva nebesko carstvo na zemlji, ali to traje nekoliko sati i on od tog postaje ovisni. To što je droga kao magija za ljudska tijela, tako je sihr u stvari jedan otrov, jedan porok za duhovne naše unutrašnje potrebe i to je nevjerovatna stvar, nevjerovatna činjenica. Kazali smo, evo profesore, da se uzvišeni Allah dželešanuhu obraćao ljudima preko objave, preko Božjih poslanika. Možete li nas, profesore, evo samo kratko podsjetiti na neka osnovna načela i principe tog misaka ili ugovora koji je, da tako kažemo, prenošen preko Božjih poslanika svim ljudima, pa evo bar da taksativno navedemo te principe. Dakle, prvo, lekuli umeti resul. Ne postoji narod koji nije Allah poslao poslanika. Vema kuna muazbine hata neba se resula. Nema naroda koji je kažnjen, a da mu nije prije toga Allah poslao objavu i poslanika. Dalje, Allah je od svih naroda, od svih zajednica i od svih generacija ljudskih društava uzeo zajednički zavjet, polog, testament kojeg smo mi prihvatili. Ve iz ahazna minen nebijine mi sakom ve minke ve min nuh ve Ibrahim ve Musa ve Isa ibn Merjem ve ahazna minu mi sakan Galiza. Dakle, šta su ti osnovni stubovi, osnovni temelji, esencija, substancija tog misaka kojeg smo mi preko objave i svakog poslanika prihvatili. Dakle, ne postoji narodni pojedinac čija duša i srce nakon stvaranja nije prihvatio iman, vjerovanje u svevišnjeg jedinog Allaha, stvoritelja, gospodara dželešanu. Drugo, da nije prihvatio ličnu kartu, matični broj, kod, pasoš i dženneta i ovog i onog svijeta, a to je tevhid ili monoteizam. Ne postoji poslanik kojem nije Allah objavio da se vjeruje samo u jednog Allaha dželle šanuhu, a to je sad u islamu kod muslimana ova formula ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Treće, ibadetullah, spoznata nužnost, kako kaže Hegel, da smo mi u sebi svjesni i čisti da kao stvorenja nužno moramo biti predani, pokorni i vjerovati, dakle, obožavati stvoritelja Allaha dželešanuhu i imati neprestanu, bez prekida svijest o njemu. I nije samo to, četvrti je princip enija budullah već teni bud tagut, da čitav život organizujemo na principu vjerovanja, robovanja, predavanja i pokoravanja samo Allahu i služenja samo Allahu dželešanuhu i na negaciji širka, idolatrije, u smislu obožavanja ili izjednačavanja bilo kojeg stvoritelja, stvorenja sa jedinim stvoriteljem, sa Allahom dželešanu. A najopasnije obožavanje, što ćemo to vidjeti kroz tekst, kroz samu temu, jeste neuzbillah obožavanje iste vrste ljudi. Mnogo je bezazlenije i manje opasno obožavati vola ili bika ili kravu sa stajališta dunjaluka nego čovjeka, jer onaj ko obožava vola, onaj voga nikad ili krava neće unakaziti koliko će ga unakaziti i poniziti ljude neuzbillahu koje ako vjeruje. Peti princip je da je u okviru univerzalne Allahove pravde, reda i poretka Allah svakom čovjeku i narodu dao istu mogućnost da vjeruje u njega putem slanja objava i poslanika i to sve u okviru i formi slobode. Dakle, Allah izričito preko objave i poslanika i vjerovjesnika ljudima nudi vjeru i sadržaje vjere u posudi, u okviru, u formu slobode. Šesti princip ili, dakle, taj temelj jeste da je Allah dželešanuhu sve poslanike svojom voljom i odredbom izabrao ljudima. I samo i Allah dželešanuhu birao, nisu i ljudi. Kao Allahov izbor, svi poslanici, vjerovjesnici su primjeri, ogledala i uzori vjernicima u svim stvarima vjere i po svim pitanjima etike. Ono što je rekao Garodi svojevremeno, kada Allahovi poslanici i vjerovjesnici ne bi ljudima bili uzori, čovječanstvo bi izgubilo svaku nadu. Dakle, niko Allahove poslanike, zato što su Allahov izbor, nije mogao ni ucijenjivati, ni potplaćivati, ni zaplašiti, ni prekinuti u njihovoj misiji. Sedmi princip ili načelo tog jedinstvenog misaka ili ugovora, preko svih poslanika i vjerovjesnika Allah dželle šanuhu objavljuje se ista, neizmjenjiva Allahova volja u formi vjerozakona ili šerijat. Ista pravila, isti red, isti sistem, ista načela, iste regule. Zašto? Zato što je u osnovi ljudska narav, ljudska priroda, ljudsko biće, ljudsko žiće, ono je neizmjenjivo i ono je nepromjenljivo. I Ademu je trebao zrak, i nama treba zrak, voda, trebao mu je i nije mogao živjeti bez zemlje, trebalo mu je svjetlo. Sve ono što je osnovno trebalo za život. Ademu, alejhisselamu, treba i nama. To je, jeli, dalje hrana, opskrba i tako dalje. Osmi princip, preko svih poslanika i vjerovjesnika, svakom narodu, u svim vremenima, objavljuje se isti moralno-etički sustav ili ahlak. To mi učimo svakog petka, onaj ajet, inna Allah jemuru bil adli vel ihsan ve ita. I drugo, ono što je davno Kant kazao, lijepo objašnjavajući ove neke kuranske ajete u smislu jednog misaonog viđenja istine svemira i zemlje i svega, on je rekao zvijezdano nebo nad nama i moralni zakon u nama su dva nepobitna i apsolutna dokaza da postoji jedan jedini Bog. I deveti princip, da je Allah preko svih poslanika i vjerovjesnika svakom narodu naređuje obrede, naređuje pored dakle etike, pored zakona, naređuje obrede, a obredi su veza, konekcija i naša izravna, direktna komunikacija kao stvorenja sa stvoriteljem. Islam je vjera koja ne poznaje posredovanje i posrednike, bilo institucionalne koje se zovu vjerske zajednice ili crkve ili personalno, dakle preko svećenika, brahmana, da oni budu poštari između naših srca, naših duša i našeg bića i žića i svevišnjeg stvoritelja. I u tome je između ostalog islamski monoteizam, da se svaki vjernik izravno, direktno, neposredno, bez posrednika i posredovanja, bez plaćanja paušala i bez plaćanja poštarine i bez ponižavanja obraća svome stvoritelju, i to naravno Bogom određeno kroz obrede, kroz namaz, kroz prost, kroz zekijat, kroz sadekatu fitr, kroz sve ove obrede, jel, kroz hađ, sve ove obrede u islamu. Da, profesore, danas govorimo o odnosu dinu islama i sihra ili magije, a kazali smo da je sihr sve ono što je skriveno i što ima značenje prevare i spletke. Izvor sihra ili magije je šeitan, rekli smo, pored obraćanja uzvišenog Allaha dželešanuhu, drugi koji se obraća čovjeku na dunjaluku je šeitan, a sva njegova suština i sadržaj je laž, a njegovi izvršioci su džinni i ljudi nevjernici, dok znamo da je sadržaj Allahove objave istina. Kažite nam, profesore, kakva je veza između mita i sihra? Dakle, prvo, mit je šeitanska objava i šeitansko objavljivanje ljudi. Vekezalke džealna li kulli nebin, a duven šejatin el insi vel džin, juhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kauli gurura. Tako smo, kaže Allah, svakom vjerovjesniku, poslaniku, neprijatelja dali, a preko toga i ljudskom rodu, u vidu šejtana i ljudi i šejtana džina. Oni koji šejtana slijede i koji šejtanovu objavu prihvaćaju. Oni su jedni drugima bajali urešenim riječima da bi ih varali, a da je gospodar tvoj htio, oni to činili ne bi. A ti ih ostavi i ono što izmišljaju oni. Ima li nasilnika i zločinca većeg od onog koji o Allahu laži iznosi ili kaže, evo objavljuje mi se, a ne objavljuje mu se ništa, ili kaže, pa objavit ću i ja nalik onome što objavlja Allah, a nikad nije objavio, jeli, nešto slično objavio. A da ti je samo vidjeti zločinitelje u rukama smrtnim, kad meleki prema njima ruke svoje budu utružili, dajte, spasite svoje duše, danas ćete biti golemom kaznom kažnjeni, jer ste o Allahu i neistinu govorili i prema njegovim znakovima se olohili, obhodili. Dakle, mit na arapskom u suretun esatir, mit je direktno ono što šejtan projektuje, što šejtan objavljuje, što šejtan smišlja i izmišlja. On je apsolutno u svemu suprotan, u sadržaju, u smislu, u značaju i značenju suprotan objavi. I šejtan sve što objava objavljuje, preko mita to izvrće i izokreće. Evo primjera, Allah kroz svaki ajet objavljuje da se vjeruje u jednog jedinog Allaha. Šejtan u svojim mitološkim obraćanjima. On obraća se ljudima da vjeruju u bogove. Kao što je mit apsolutna negacija, suprotnost, izobličenost, izokrenost, poremećenost, od objave udaljavanje, tako je magija kao religija, kao dinu šeatin. Magija je dinu šeatin, šeitanska religija, šeitanska vjera, magija suprotna dinul islamu. Dakle, kao priča, bajka, legenda, kojoj se pridaje naročito sveti značaj, mit kao lažna, u stvari šeitanska, izlično šeitanska objava. Govori o svetim licima i junacima, o porijeklu svih stvari, o tome je neuzbila kako je svijet navodno nastao iz haosa u kosmosu, a ne kako ga je Bog stvorio, nego kako je nastao. O tome kako se svijet nastanio ljudima i kako su neki smrtnici postali besmrtnicima. Kao šeitanski pričin i kao šeitanska varka ili kao šeitanska obmana ili kao šeitanska šaren laža ili kao šeitanska roba od nevidiša, ovaj mit govori neuzbillah ne samo o nastanku ljudi, o nastanku svemira, o nastanku zemlji, voda, jezera, nego neuzbillah i o nastanku bogova. To o čemu robujete mimo Allaha samo su imena koja ste vi nadjeljeni, vi i vaši preci. Kaže Jusuf u suri Jusuf onim ljudima kad je s njima u čeliji. Dakle, izmisli stari Egipćani, izmisli fikcijom, lažom, pomoću šejtana i mita imena božanstava i ta fiktivna imena obožavaju. Kaže, to su čiste i sulude laži. Religija mita, kao šeitanske objave, jeste sihr magija, kao što je religija objave dinul islam, kao skup tajanstvenih radnji, riječi, ponašanja, postupaka, pomoću kojih sahir, mag ili čarobnjak, uz pomog džina nevjernika i šetana, želi utjecati na prirodni, od Allaha određeni tok stvari, mijenjati, podešavati, također njihov kauzalitet, nužne uzročno-posljedične veze, odnose usklađivati sa svojim željama. Kaže, njega, evo sada kad se suočavaju sa sihrom Musa i njegov brat, njega Musa i bratova njegova zadrži ti, rekoše faraoni meleuni, glavešine, a po gradovima pošalji one koji će da se skupi i tebi da uvedu sve čarobnjake, sahirune okretne. Pa faraonu čarobnjaci dođoše i upitaši, da li ćemo mi, ako budemo pobjednici, nagradu dobiti? Dobit ćete nagradu, odgovori im faraon, bit ćete i vi među onima meni bliskim. Oni povikaše, o Musa, da li ćeš ti baciti ili da mi budemo oni koji će prvi bacati? Musa reče, bacite vi sve što imate. Kad oni baciši, tad ljudima opći oči i sva osjetila općiniši, dakle zamagliši, njih ljude prestraši i veliku vražbinu sihr načiniši. I Musavu mi naredimo, baci štap svoj, tu Allah kroz taj štap demonstrira istinu, demonstrira vjeru, demonstrira zakon, demonstrira ono što jest. On tada pretvori se u zmiju i preguta sve ono što su oni u laži priredili i izađe istina na vidjelo dana i propade sve ono što su čarobnjaci radili. Sociologija se, kaže Emil Dirkem, nije mogla projaviti prije nego što se steklo osjećanje da su društvo kao i ostali svijet podvrgnuti zakonima koji neminovno proističu iz svoje od Allaha određene prirode i koji je izražavaju. Ovo shvatanje se vrlo sporo razvijalo. Kroz vijekove ljudi su vjerovali da se i minerali ne podčinjavaju određenim zakonima, već da mogu uzeti sve moguće oblike i osobine. Vjerovalo se da izvjesne izreke, izvjesni pokreti imaju osobinu da neorgansko tijelo promijeni u živo biće, čovjeka u životinju ili biljku i obrnuto. Dakle, ovo je dao definiciju Emil Dirkem. Naime, u sihru, u magiju, preko mita kojeg šetan objavljuje, hoće se ljude uvjeriti da se pomoću sihra, kao šetanske iz mita izvedene religije, može učiniti sve suprotno Božjoj volji. Da koza može biti čovjek, da jarac može biti žena, a da čovjek može biti miš. I na tome sihr kao duhovna pornografija i duhovna prostitucija počiva bilo da ide na pojedinca, bilo da ide na bračni par, a najviše ide se na bračni par, da se rastave, da se razvedu, da se upropasti život, dakle korijen života, ili da je u pitanju čitava razina društvo, odnosno ljudske zajednice. I sad dolazimo u stvari do dvije bitne razine manifestacije širka ili magije. Zahvaljujemo se, profesore, na ovoj elaboraciji, dakle, vezi mita i sihra. Želimo pozvati naše slušalce da nas pozovu na brojeve telefona 033 559 420 i 559 421. Mnogi od njih su se javili putem Facebook live profila. Stižu nam selami iz Skoplja, iz mnogih gradova u Bosni i Hercegovini, ali i dijaspori. Hvala svima vama na lijepim reakcijama. Većinom se te reakcije svode na to da je današnja tema, da tako kažemo, jako popularna i da je dobro o ovome govoriti. Dakle, profesore, recite nam da kažemo, dakle, našim slušalcima koje su to dvije razine manifestacije, dakle, širka ili magije. Dakle, magija ili sihr kao religija čiji je osnovni izvor šejtan preko mita, on se može pojavljivati, odnosno magija, i manifestirati na dva nivoa i na dvije razine, na javnom, na općem, na zajedničkom planu, kada su njegove žrtve rodovi, plemena, narodi, nacije, čitave države i čitave generacije, i na individualnom pojedinačnom planu, kada su žrtve sihra pojedinci i bračni parovi. Najopasnija, najpogubnija forma i oblik sihra po katastrofalno kolektivnim posljedicama magije jeste kada se ona plasira ljudima, nameće i podmeće kroz sistem, kroz red, kroz poredak, kroz javno umijenje, kroz državu i politiku. Samo da podsjetim one ljude koji podcjenjuju težinu, veličinu sihra, utjecaja sihra na ljudske srce, na ljudske duše, na ljudsku svijest, na ljudsku pamet, na ljudska osjetila. Pa najduži sistem poznati u povijesti svijeta, koji je trajao preko 5000 godina, je faraon despotski, totalno totalitarni, nasilni sistem u Egiptu, koji je kompletno izvana počivao na silu i na nasilju i na nepravdi, a iznutra na mitu, na sihru, na magiji. Taj sistem nikad nije mogao počivati samo na jednom, jer bilo koja država ili sistem da bi opstojao, on mora počivati na dvije noge. Na unutrašnjoj nozi, to je ili vjera, od Allaha objavljena, moral, dobra djela, poštenje, to je jedna, a druga je mit, magija, a izvana sistem vjere počiva na zakonu, u pojedincu to je ahlak, na razni zajednici to je šerijat, vjerozakon, a mitološki sistemi, magijski sistem kao faraoni, on iznutra počiva na mitu, u sturetu i na sihru, na magiji, a izvana počiva na silji, na nasilju, odnosno na strahu i utjerivanja straha u kostu. Dakle, sahiruni, ljudi koji prave sihr, to su najopasniji policajci na svijetu, to su duhovni unutrašnji policajci i oni su porobljivači ljudskih duša. Tako je faraon vladao. Faraon je vladao ljudima pomoću vojske, policije, tijelima, a njegovi sahiruni i meleuni vladali su ljudskim srcima, ljudskim dušama, ljudskim... Sva tijela, i možemo kazati kod faraona, sve institucije, profesore, su bile u službi sihra. Pa jest, to je taj sistem koji se nameće kroz red, poredak, javno mnjenje, državu i politiku. Dakle, u faraonovom Egiptu, faraon koristi apsolutno sve ustanove, sve institucije, sve organe, sve kadrove, sve organizacije, vladin, nevladin sektor, javno mnjenje, instrumente, tehnike, države, politike, sistema, da zavede omađija ovčara i zavara svoj narod. Tako Kur'an kaže, faraon je narod svoj u zabludu doveo. Nije ga stazom pravog puta uputio. A da ga je vodio na pravi put, onda ne mogu vlada faraonizam. Ve dale faraonu kaumehu vema heda. A Musa smo mi poslali kada je s našim znakovima i dokazom jasnim faraonu i glavešinama. Pa su i oni odredbu faraonovu slijedili narod. Fetebeu emre Firaune, vema emru Firaune birešin. Faraonov narod slijedi faraonove zapovjedi, faraonove naredbe, jer njima se faraon nameće i podmeće da je on u stvari jedino božanstvo, jedini izvor zakona, jedini izvor moći, jedini izvor smisla i da je on kao takav, njegova je prva i zadnja riječ. A kaže Kur'an, te njegove naredbe, upute i zakoni koje je donosio nikakvom ispravnom životu na dunjalku nije donosio, a niti je na ahiretu spašavao. Da, stigli su nam profesore selami iz Belgije, iz Danske za najbolji radio i najboljeg gosta. Jedan od naših slušalaca iz Bosne i Hercegovine, profesore, pita da li postoje danas faraoni svijeta koji koriste državu na osnovi sihra. Sad je mala riječ država, sad je planetarni sihr, Facebookci, interneti, portali, Twitteri, nikada sihr u horizontalno prostornom smislu nije imao ovoliku i ovakvu moć, ovakvu ulogu, ovakav značaj i ovoliki utjecaj na ljude preko ovih, dakle, velikih kompanija koje su na svjetskoj razini, neke se rasprostiru i na 60-70 država, preko velikih TV stanica, preko kompletne filmske industrije, preko printani, audio, vizuelnih medija. Danas se u čitavom dunjaluku sadržaj sihra rasprostiru. Nemojmo samo smatrati sihr ovo kad neko nekom podbaci ljusku od jajeta ili nokte pa ograjše i nastrada. Sihr je apsolutno na svijetu. Sve što ljude odvraća, odvodi, zavarava od Allaha, od pravog puta, od ahireta, od istine da postoji i ovaj svijet dunjaluk i onaj svijet ahiret, da je čovjek istovremeno i duhovno i materijalno biće, da u njemu ima i duša i tijelo. Dakle, sihr je sve ono što čovjeka skreće i što ga zakiva samo na dunjaluk i na ove dunjalučke ukrase. Na primjer, savršen se sihr vodi kroz propagandu, kroz reklame, kroz ove vizuelne medije kompletno i ljudima, pogotovo djeci i omladini. To se užasno plasira kroz modu, jer moda u svojim reklamama nikad ne ide na filozofe, ne ide na mudrace, ne ide na velike svećenike, na velike učenjake. Ona ide na one kojima je jedini u tom trenutku sistem u glavi što više mijenjati u sebi i na sebi, bilo odjeću, bilo obuću, bilo inovacije, neke novosti i neke avanture. Šta je suština tog sihra? Da ja doživim ono što nikad niko nije doživio. Dakle, posmatrajte sihr kao kompletan sistem života, kroz sve moguće javne pojavljivanja, kroz sva moguća javna pojavljivanja, koji nas, da li nas ti oblici pojavljivanja približavaju Allahu, pravom putu, istinskim potrebama našeg žića i bića i naravi, ili nas to odvraća i od Allaha, jer pravog puta, i od poslanika, i od objave, i od ljudi, i od naroda. Kako o današnjem sihru govoriti kad danas imate omladnu od 12 do 18 godina, njih sjedi 30, niko ni s kim ne razgovara i svi na mobitel štucaju i nešto ganjaju i neke poruke, zajedno sjede, a nema niko ni za kim potrebu. I nema potrebu ni za ocem, ni za materom, ni za bratom, ni za sestrom, ni za rođakom, ni za rodbinom. Pa današnja omladina ne da ne zna komu je bio pradjed, ne zna komu je očeva ili materna sestra. To je sve oblik sihra. Jer se ljudi ne samo udaljavaju od Boga i zaboravljaju Boga, nego zaboravljaju svoje najbliže međuljudske odnose. A to sihr razara. Naravno. Profesore, veliki broj naših slušalaca je uz nas. Stigli su nam selami iz Švedske od Rasima Husića i od Elmija Lečković-Bijedić, a čini mi se da imamo nekoga i na vezi. Halo, izvolite. Assalamu alaikum. Alaikum selam. Molim vas, postoji mogućnost, da postavljam pitanje, postoji mogućnost preko sihra da iz kuće nestaju stvari, recimo pogotovo novac. Imam problema sa komšinicom i kontam da ona nešto, jednostavno nestane para. U kući i nema hin i ne može se naći, što ima već duže vremena nam se dešava. Dobro, hvala vam lijepo. Hvala vam i vama, selam alaikum. Alaikum, selam. Sihr je u osnovi lažna stvarnost, vještačka stvarnost i gdje se sihirbaz koji pravi sihre, on apsolutno radi i sarađuje sa džinima nevjernicima. I on kad u funkciju stavi džine nevjernike, to se može događati, pa imate situaciju, evo kod mene, znam neku stvar traži po 3 sata, poslije se obazrem, ona na stolu stoji, pa nije valjda da sam toliko bio čorav. Dakle, nije takva mogućnost isključena, ali ako se to događa, moj je savjet da da li vi, da li bilo koja druga gospođa, da čim ima taj novac u ruci da ga odnese na banku i preko kartice kad god zatreba da ga može podići i da na taj način ne bi, ne daj Bože, došla sumnja na nekog da taj neko drugi ne uzima, ne krade i tako dalje. Da ne bi pogriješili. Da se ne bi, ne daj Bože, jer u tome, jer ako posumnjamo na nekog a potvorimo ga, nije to bila istina, to je gore nego da ga smo ga ubili. Da, opasne su to stvari. Hvala našoj slušateljki. Imamo i drugu liniju. Halo, izvolite. Assalamu alaikum iz Berlina. Alaikum selam. Za vas i za uvaženog profesora. Naša redovna slušateljka, Bujrum. Drago nam je da ste ovu temu pokrenuli, jer upravo što je onaj profesor rekao, ovo je onaj zavladalo, a najveći sad su na udaru brakovi. A što se tiče brakova, mislim da su najveći sihr sekretarice i internet. To ništa nam drugo ne treba, jer Allah kaže, obori pogled, nemoj se osamljivati, a mi sve kontra i napravimo teren. I onda ta koja ne postigne normalnim putem, onda ona postiže za mnogim drugim stvarima. A ja inače mislim koliko smo se mi udaljili od vjere i koliko je nestalo stida. Mi stida, ne, danas kad neko kaže ima stid, mi se čudimo da je stid, a stid je ogranak imana. Prije toga bilo, evo danas, na primjer, koji roditelji govore svoje djeci, izađi bismiletom, legni bismiletom. Cikotić je u petak tako objašnjavao kako treba da spavamo. Ja sam mislila, dragi, uvaženi magistre, profesore, daj Bože bismile, naše liježu sa internetom, naše liježu sa mobiteljima. Prije su naši roditelji djeci govorili bismiletom. Nemojte u akšamsku dobu, a ja se sjećam, govorili su nam pola sata biti vani, ta se spuštaju džini šeitan na zemlju. Ja gledam ovdje, igraju se djeca i pokrivene žene, ja vidim sloz prozora, u pravu akšamsku dobu kad se akšam spušta na zemlju. I tako da, ja mislim da su mi puno toga izazvali, a ima i razlog i ljubomore i zavisnosti gdje se svašta onda radi da bi se naštetilo mnogima. Mislim da je sve do nas, da je nestalo stida, da smo se udaljili od vjere i sami izazivamo sve ove procese koji dolaze, a oni koji se nađu takvim halovima, tu je bolesno i duša i tijelo. Malte ne, to je na rangu one osobe koji psihički doživjeti razne stresove, da nisu onda sposobni da funkcionišu. To je moje mišljenje, drago mi. Ja nadam se da će biti ovo da se govori način liječenja, to je vrlo bitno jer danas vidimo šta mnogi radi, kako liječe narod za radiju, pa da kako ne treba. Eto, drago da se pokrenula ova tema. Iskreno vesela iz Berlina, sve vas želim, vam svaki hajr, vama i svim našim slušalcima. Esselamu alaikum. Alaikum selam, hvala vam na vašem javljanju, našoj redovnoj slušateljki iz Berlina. Profesore, koliko vodimo računa o ovim stvarima, evo, o kojima je govorila naša slušateljka, evo, pogotovo ono o čemu su učile nama naše nene i naše majke, poput akšamskog vremena i tako dalje? Dakle, u akšamsku doba Hafiz Adž Ismail je govorio, kad bi mi znali, shvatili i vidjeli, kad mogli vidjeti kakva se sve opasna stvorenja spuštaju na zemlju, a posebno ovi šeitansko-džinski svjetovi, jer šeitan fizički djeluje izričito preko džina na ljude, a on direktno ne može fizički na ljude djelovati, on samo preko misli, preko ideja, preko umišljaja, preko zamišljaja, preko vesvesa, preko imaginacija. A džini djeluju fizički, energija, džini su energija. I on kaže da nema tog junaka koji bi smio izići na nogu. E sad ovo što kolegica kaže, kad šeitan navodi i zavodi pomoću i ljudi, nevjernika i džina, nevjernika, onda je najslađe izići kad je najopasniji. Jer je tada najlakše upropastiti, napasti, tada igrati se za ljudskom dušom. Igrati se kad je najopasnije za igru. I to je u tome zadovoljstvo. Inače i grijeh kad ljudi čini. Meni je čovjek pričao, kaže, ja sam od svakog krao. Ali najdraže mi je bilo vakufsko iz džamije. Naime, ono što je najveći grije, dakle, džamijsko, jetimsko, sirotinsko, tuđi hak, to uđe u krv. To uđe u krv i ova igra u ašam, naravno da ne treba i da ih treba povući, a kamoli da operu ruke prije jela, poslije jela, naravno, dolazit ćemo mi do toga. Ali ja hoću sad da kažem da ova kompletna svjetska tehnika, kompletna svjetska tehnologija i tehnika i ono što je Heidegger, rahmetli ili pokojni, govorio da je čovjek biće tehne. Nije to tehnika. Naša svijest postaje je tehnička svijest. Da ova tehničke mogućnosti, da kažemo portal, Facebook, internet, Twitter, kompjuter, televizija, film, daju prostorne do ovoga vremena, evo do unazad 20 godina i evo sada na primjer mobitel, daju mogućnosti kakve su prije samo vezane za meleke, za duhovna bića, i za meleke, i za šeitane, i za džine. To govore sve religije. Nauka o tom nije nikad govorila. Mi sad možemo, ako se Facebook, ako se mobitel, ako se portal, ako se Twitter, ako se internet, kompjuter, ne služi u one svrhe, u onaj sadržaj koji je Bog odredio. To je sve, dakle, to su sve mediji mita i magije, širka. Jer šerif McLuhan kaže da je čitavo čovječanstvo svedeno na jedno elektronsko selo. U tom elektronskom selu čitavog dunjaluka pitanje je ko će biti glavni hadžija na svjetskoj sceni. Da li će to biti Božja objava, da li će to biti meleki, da li će to biti dobra djela, da li će to biti upta, ili će na svjetskoj sceni, svjetskim javnim, društvenim prostorom, ambijentom vladati šejtani, džini, nevjernici koji su u njihovoj funkciji i sve vesvese na dvije noge. Čini mi se da imamo nekoga na vezi. Halo, izvolite, oprostite što ste čekali. Selamu alaikum. Alaikum selam. E, ovdje je Hajra iz Buđima, ja iskreno i toplo selam vas i vašeg dragog slušalca, vašeg gosta. Hvala, svakako zahvala pripada samo Allahu Đelešanu i našem Resulullahu, neka je selavat i selam na njega. Meni je drago stvarno što imamo tako učeni ljudi da čovjek može uvijek nešto novo da nauči, da nešto čuje, da može da pita, da se proširuje znanje. Hvala dragom Allahu da postoji takvi ljudi kao što je vaš gost. Hvala vama kad ste uz nas. Ja baš ovako nekako, ne da ja, da se želim, ne da Allah, nego nekako, kao da nema baš nekako bereketa u novcu. Nekako mi se uvijek javi neko novo trošak, neki novi, šta ja znam, nešto vanredno iskrsne. Ja, hvala Allahu Đelešanu, klanjam svaki vakat, djeca mi lijepo odgojena, davala hatmu, svašta nešto i tako. Pa ne znam, baš mi to nekako, je to neko iskušenje, je li to, ne znam. Nije, ne vam kažem, nije iskušenje. Što se tiče dunjaluka i dunjalučkih blagodati, u Kur'anu su prva je doba prima onih koji se najviše griješi, jer Allah nas zna čuvat vjernike od prevelikog dunjaluka, da ne daj Bože ni mi ne bi potopili. Dakle, kad je u pitanju dunjaluk, prva je doba onih koji ne vjeruju, njihova se prva za dunjaluk prima, a nama je od dunjaluka ono što ostaje od onih koji su veliki griješnici, nepopravljivi griješnici. Nemojte to shvatiti, to shvate kao i jednu vrstu Božije milosti i pomoći i tako dalje. Jeste, ja kažem uvijek baš tako, ima dosta ti dosta se korisno pročitaj na internetu o vjeri, o svačemu, i čujem vas, slušam svaki dan redovno i baš mi je drago da tako čovjek može da čuje razno, uvijek čovjek uči dok je živ, naravno, nikad viška znanja nije. I hvala dragom Allahu da postoje tako učeni ljudi. Ali meni nekad dođe, reko, dragi moj Allahu, uvijek nešto hoće da drugo nešto, hajde da usparam sebe, ovo da ono, i dođe mi neki drugi trošak. Rekao je stalkrula, neka kazna na mele nešto, pa nekad se možda ja grišim, ali hvala Allah, ja sam svakako zadovoljna na životu. U životu ja vama želim svako dobro, hvala vam na vašem odgovoru, hvala vam na vašim svim lijepim riječima i na vašim savjetima, da ste živi i zdravi, Allah vam dao svako dobro ovog i budućeg svijeta. Hvala lijepo, evo za kraj ćemo primiti još jedan poziv, druga linija. Nažalost nije tu. U redu, hvala našoj slušateljki iz Bužima. Naša slušateljka Timka Hadžić nam piše: zaštitu od Allaha trebamo tražiti, neumorno ga zato moliti, kao i za uputu i za razum. Čini mi se, evo za kraj profesore, bez obzira na sve ove vrađbine, pa evo da tako kažemo šejtanske vesvese, evo i putem novca i putem svih ovih modernih stvari kojima ste govorili, fali nam malo više oslonca u uzvišenog Allaha Đelešanu. Mi ćemo, dakle, sihr na pojedinačnom planu i sve te stvari koje su danas već ljudi ubacivaju, i žene, posebno naše sestre, ali da kažemo u sistemskom sihru, gdje narodi stradaju, gdje države stradaju, gdje kontinenti stradaju, jer i prvi i drugi svjetski rat je izazvano propagandom, gdje su se krili ekonomski interesi i tako dalje. Nije mogao nastati ni prvi ni drugi svjetski rat bez svjetskog sihra, bez svjetske magije, bez svjetske laži, bez svjetske propagande. Dakle, glavnu ulogu u načinu obavljanja obreda u starom Egiptu imali su sahiruni, ti lažni svećenici, uškopljenici ljudskih duša. Dakle, s obzirom da su bili najugledniji stalež, da su uz meleune, glavešine bili najbliži saradnici, duhovni pomagači faraona, i s obzirom na činjenicu da su služili u hramovima i predvodili, izmišljali, oblikovali obredne molitve, sveštenici starog Egipta, to su žreci, vi znate da se oni zovu žreci, i svakog vremena i naroda su najodgovorniji, to su najodgovorniji ljudi za očuvanje vjerozakona i vjeropraksi. Oni obrede molitve predvode, vjerske propise tumače, ispravno ili krivo u ime vjere i Boga govore. Ono što su faraonovi vojnici hiljadama godina radili, da podvučemo to, sa tijelima svih Egipćana, to su njegovi sveštenici sahiruni radili sa ljudskim dušama. Da, upravo je to prisutno, ta igra sa ljudskim dušama. Ukratko, njihov teror, zločin i nasilje nad srcima i dušama Egipćana nije bio ništa manji i bezazleniji od terora, zločina i nasilja vojske na njihovim tijelima izvana. Dakle, sihr je uvijek teror iznutra, a ovo apendrek je teror izvana. Da, nažalost ne imamo više vremena, poštovani profesore, hvala vam na vašem doprinosu u današnjem izdanju emisije. Poštovani slušalci, mi ćemo nastaviti, ako Bog da, i idući put govoriti na temu sihra, odnosno odnosa dinu islama i sihra, magije, mita i mitologije. Pratili ste 114. izdanje emisije Ibadet veza sa Stvoriteljem, koje je za vas uredio i vodio Edin Spahić, tonska realizacija kolega Mevludin Hodžić. Sa nama u studiju danas je bio uvaženi profesor Mustafa Spahić. Hvala vam na pažnji i do novog slušanja. Esselamu alaikum. Emisija Ibadet, veza sa Stvoriteljem, ponedjeljkom od 10 sati. Ibadeti približavaju čovjeka Allahu. Ibadeti donose unutrašnji mir. Ibadet razvija osjećaj sigurnosti. Ibadeti čuvaju od zla. Ibadet doprinosi lijepom ponašanju. To je odnos muslimana bosanskog i balkanskog prema principu čistoće. Današnji muslimani su produkt tradicije koju su njegovali njihovi preci. I mi se nadamo, ako Bog da, da će naši potomci biti produkt tradicije koju ćemo mi njegovati ovdje u Bosni u narednih 500 godina, ako Allah Đelešanu poživi Bošnjake, a nadamo se, ako Bog da, da hoće tu sudnjeg dana na ovim prostorima. Ne može niko tražiti da se skraćuju zvanično namazi. Imam u jezinsu institucije. Jedna tradicija koja je sačuvala ljepotu islama u Bosni i Hercegovini. Ono što su činjenice jeste, ako svoju tradiciju zapostavim, umjesto te tradicije dolazi druga tradicija. Emisija Ibadet, veza sa Stvoriteljem, ponedjeljkom od 10 sati. Urednik i voditelj Edin Spahić.